Dragi naši gledatelji, hvala lijepa svima koji još uvijek zovete naš broj telefona, zovite i dalje. Nemojte odustati bez obzira što mi od ovoga trenutka više se nećemo javljati ovdje iz ovoga našega call centra. 060-9009. Hvala vam svima na velikom srcu koji ste večeras pokazali. Hvala svima koji ste samo jedan put okrenuli ovaj broj, a naravno hvala i vama koji ste puno, puno puta večeras zvali na naš broj telefona i donirali trenutno, za ovu akciju. Trenutno imamo doniranih 606 tisuća kuna. Ovaj telefon ostaće otvoren do sutra, ali vas naravno pozivamo sve vas koji želite i sa većim iznosima pomoći ovoj akciji, slobodno uplatite na žiro račun. Svakako će svaka pomoć biti dobrodošla. Mali dom za velike ljude izgradit će se i uz vašu pomoć. Vjerujem da su svi koji su večeras bili u košarkaškom centru Dražen Petrović doista uživali u koncertnom nastupu sve samih sjajnih domaćih glazbenika. Nastavit ćete uživati i dalje. Nadam se da su vas i oni svojom izvedbom potaknuli da učinite nešto dobro, da barem jednom okrenete taj broj 060-9009. Da, ponavljamo ga kao papige, ali vjerujem da ako još netko nije čuo do sada, uključio se u ovome trenutku, može napraviti svoju malu gestu i donirati 5 kuna. Hvala vam lijepo. Uz nas niste sami, zovite dalje ove naše prve telefona i hvala vam lijepo svima na sudjelovanju. Hvala lijepa i vraćamo se još jednom na našu pozornicu. So